Nikada ga neću zaboraviti. Majica s njegovim likom uvijek je uz mene i tako će biti cijele karijere. To stalno ističe vratar hrvatske nogometne reprezentacije Daniel Subašić u znak sjećanja na tragično preminulog prijatelja i suigrača u dresu Zadra Hrvoja Čustića. U četvrtoj minuti prvenstvene utakmice protiv Cibalije 29. ožujka 2008. na stadionu Stanovi, Hrvoje Čustić je u dvoboju s mladim Tomislavom Jurićem udario betonski zid uz aut liniju te zadobio frakturu lubanje i nagnječenje mozga. U teškom stanju odvezen je u Zadarsku bolnicu gdje je operiran. Idućih dana stanje mu se pogoršalo, imao je povišenu temperaturu, te je 3. travnja 2008. podlegnuo teškim ozljedama. Hrvoje Čustić od djetinjstva je pokazivao izniman talent i interes za nogomet. Karijeru je počeo u juniorima NK Zadra. Kao kadet 1999. prelazi u Hajduk. Nakon kratkog boravka u Splitu, vraća se u Zadar i priključuje seniorskoj momčadi. Prošao je i sve selekcije hrvatske mlade reprezentacije. Osim za Zadar, 2 godine igrao je za NK Zagreb. Mjesec dana proveo je u Međimurju, pa se nakon kratke avanture vratio u rodni Zadar. Mnogima je bio uzor, posebno igračima Zadra, budućim proslavljenim reprezentativcima Luki Modriću i Danielu Subašiću. Bio je skroman, živio je i umro za nogomet i navijači to nisu zaboravili. Navijačka skupina Tornado na tribinama mu na svakoj utakmici odaje počast, a na spomen ploči na groblju u Murvici napisali su: "Zauvijek pamtit će ti ime."